Diana? My god. Diana! Kiara? Šta ti radiš ovdje? Gdje su ostali? A misliš da ja znam? Idemo ih tražiti. Ok? Oh my god. Pas nas prati. Prati. Već vam. Zapit ćemo se tu dok on ne prođe. Ok. Omaga, gdje sam? On gdje se sakri? Uj. Kret, kao da smrtu. Kako nas vodi? Ne znam.